budu ovdje na ovom mjestu. Svaka godina nosi i neka obećanja. Ono što vam mogu obećati, a to je trebalo biti i ove godine, međutim, zbog građevinskih radova i skele na Kvarneru se nismo mogli vratiti. Ali sljedeće godine se vraćamo na naš Kvarner, na onu staru postavu koju smo imali prije pandemije, tako da mi svi vi imate čašu u ruci sa šampanjcem da se možemo nazdraviti.